Dobar dan svima. Dobrodošli u novu lekciju iz matematike za osmi razred pod nazivom pravokutni trokut i Pitagorin poučak. Nakon ove lekcije moći ćete iskazivati riječima i simbolički Pitagorin poučak. Evo krenimo redom. Za početak se pripremite za rad, pripremite bilježnicu i pribor za pisanje. Kod nekih primjera bit će potrebno da zaustavite video i pokušate zadatke riješiti sami i po potrebi se vratite na dio videa koji vam je možda nejasan i pogledajte ga ponovno. Ono što će nas zanimati za početak je što smo do sada zapamtili o pravokutnom trokutu. Sljedeća pitanja koja su ovdje nabrojana, zamolit ću vas da si pročitate i pokušate skicirati odgovore, da vidimo koliko toga smo do sada zapravo i naučili o pravokutnom trokutu. Kako nazivamo stranice pravokutnog trokuta, čemu je jednak opseg, a čemu površina, koje su vrste unutarnji kutovi pravokutnog trokuta, kakav je jednakokračan pravokutni trokut, što vrijedi za pravokutni trokut s kutovima 60, 30, 90, gdje se nalazi središte pravokutnom trokutu opisane kružnice, te kako glasi Talesov poučak o obodnom kutu nad promjerom kružnice. Zaustavite video i skicirajte si sama rješenja da vidimo koliko smo toga zapamtili od ranije. Pa krenimo sa prvim pitanjem. Kako nazivamo stranice pravokutnog trokuta? Vjerujem da se svi sjećate da stranice koje zatvaraju pravi kut nazivamo katete, a stranica koja se nalazi nasuprot pravog kuta naziva se hipotenuza. Ono što je vrlo bitno za zapamtiti je da je hipotenuza najdulja stranica u pravokutnom trokutu. Drugo pitanje, čemu je jednak opsega, čemu površina pravokutnog trokuta? Vjerujem da se sjećate da je opseg zbroj duljina svih stranica. A što se tiče površine pravokutnog trokuta, vjerujem da se sjećate iz nižih razreda da smo zapravo pravokutni trokut dobili tako da smo jednom dijagonalom pravokutnika pravokutnik podijelili na dva jednaka dijela, pri čemu je jedan od tih dijelova upravo pravokutni trokut. Pa ako je pravokutni trokut zapravo pola pravokutnika, onda ćemo njegovu površinu dobiti kao polovicu površine pravokutnika. Znači u ovom slučaju a puta b podijeljeno sa 2. Treće pitanje je glasilo koje su vrste unutarnji kutovi pravokutnog trokuta. Pa sam naziv pravokutni trokut nam sugerira da je svakako jedan kut pravi kut. A što je sa preostala dva kuta? Pa preostala dva kuta su šiljasti kutevi i ono što znamo je da je zapravo zbroj veličine tih šiljastih kutova pravokutnog trokuta 90 stupnjeva. Zašto? Pa znamo da je zbroj veličine unutarnjih kutova trokuta, općenitog trokuta, 180, pa ako nam je jedan kut u trokutu 90, onda preostala dva moraju biti 90 stupnjeva u zbroju. Kakav je jednakokračan pravokutni trokut? Pa ono što znamo je sljedeće. To su mu katete jednakih duljina, da ima šiljaste kuteve koji su 45 stupnjeva. I mi smo zapravo njega dobili na način da smo kvadrat dijagonalom podijelili na dva jednaka dijela. Što vrijedi za pravokutan trokut s kutovima 60, 30, 90 stupnjeva? Pa idemo vidjeti na koji način zapravo dolazimo do tog pravokutnog trokuta. Za početak imamo jedan jednakostranični trokut i znamo da su sve stranice jednakostraničnog trokuta jednakih duljine i svi kutevi su 60 stupnjeva. Ako nacrtamo visinu iz jednog od vrhova, dogodit će nam se sljedeće. Ta visina će podijeliti jednakostranični trokut na dva jednaka dijela, ali što je sa kutevima? Pa doći će do sljedećeg, da će nam zapravo taj jedan kut od 60 stupnjeva visinu biti podijeljen na dva kuta od 30 stupnjeva, a nasuprotna stranica će biti podijeljena na dva jednaka dijela. Pa imate li sad ideju kakav nam je pravokutni trokut s kutovima 60, 30, 90? Upravo ovaj ovdje. Ono što možemo vidjeti je sljedeće. Da će nam hipotenuza biti dvostruko dulja od jedne od kateta. I to od kraće katete.
Gdje se nalazi središte pravokutnom trokutu opisane kružnice? Ono što znamo je da je središte trokutu opisane kružnice u sjecištu simetrala stranica. Pa ako nacrtamo si simetrale stranica, ono što možemo uočiti je da je središte pravokutnom trokutu opisane kružnice upravo polovište hipotenuze. Kako glasi talasov poučak o obodnom kutu nad promjerom kružnice? Evo, ovo je ovdje primjer. Nacrta nam je promjer kružnice. Imamo jedan obodni kut nad promjerom kružnice i taj središnji kut, ono što možemo vidjeti, je 180 stupnjeva, pa će nam onda obodni kut biti pravi kut. Možemo zaključiti, obodni je kut nad promjerom kružnice pravi. Prije nego što pređemo na Pitagorin poučak, upoznaću vas sa pojmom egipatski trokut. Naime, Egipćanima je geometrija bila potrebna kako bi uvijek iznova mogli odrediti granice zemljišnih posjeda nakon što bi rijeka Nil poplavila obalno područje. I zapravo ono što je njima trebalo bio je pravi kut. Pa kako su do njega dolazili? Oni bi uzeli uže koje bi podijelili čvorovima na 12 jednakih dijelova i primijetili su sljedeće. Mogli su formirati pravokutni trokut. Znači, sa užem koje je bilo podijeljeno na 12 jednakih dijelova čvorovima, oni su mogli formirati pravokutni trokut, odnosno pravi kut, kojim je onda bilo puno lakše određivati granice i zapravo određivati mjere samog zemljišta. Vaš zadatak je nacrtati jedan egipatski trokut sa stranicama duljine 3 cm, 4 cm i 5 cm. Nakon toga, zaustavite si video i nacrtajte kvadrate nad stranicama tog pravokutnog trokuta. Trebali biste dobiti ovakvu sliku. Vaš zadatak je sada izračunati površine nacrtanih kvadrata. Samo ću vas podsjetiti da je površina kvadrata jednaka umnošku njegovih susjednih stranica, odnosno, to smo već učili kod kvadriranja, da će nam to biti kraće zapisano kao a na kvadrat ukoliko nam je stranica kvadrata označena sa a. Ja sam sigurna da niste imali problema sa izračunavanjem površina konstruiranih kvadrata, jer znate da kvadrat sa stranicom duljine 3 cm ima površinu 9 cm kvadratnih, kvadrat sa stranicom duljine 4 cm ima površinu 16 cm kvadratnih, a kvadrat sa stranicom duljine 5 cm površinu 25 cm kvadratnih. Primjećujete li možda nešto vezano za ove naše površine? Pa usporedite te dobivene površine i ja vjerujem da možete primijetiti neku vezu između njih. Pa upravo tako. Veza je ta da je 9 cm kvadratnih plus 16 cm kvadratnih 25 cm kvadratnih. E sad, kako bismo mi to mogli nekako drugačije preformulirati, odnosno kako bismo mogli tu vezu iskazati bez da spominjemo konkretne brojeve? Pa u ovom našem slučaju površina kvadrata nad hipotenuzom jednaka je zbroju površina kvadrata nad katetama. To vrijedi za egipatski trokut. Vrijedi li to samo za egipatski trokut ili i za neke druge pravokutne trokute? Pa u ovoj tablici, koju ću vas zamoliti da si precrtate u bilježnicu, imate tri primjera pravokutnih trokuta. Sigurno su pravokutni, vjerujte mi na riječ. Imate duljinu prve katete, duljinu druge katete i duljinu hipotenuze. Vaš zadatak će biti izračunati u prvom stupcu površinu kvadrata nad prvom katetom, površinu kvadrata nad drugom katetom u drugom stupcu, u trećem stupcu površinu kvadrata nad hipotenuzom i na kraju zbroj površina kvadrata nad katetama. Znači, ono što se traži od vas u ovom zadnjem stupcu je sljedeće, da zapravo zbrojite površinu kvadrata nad prvom katetom i površinu kvadrata nad drugom katetom i vidite što ćete dobiti. Pa
idemo provjeriti rješenja. Što se tiče prvog slučaja, trokuta sa katetama duljine 6 cm i 8 cm te hipotenuzom duljine 10 cm vrijedi nam sljedeće. Površina kvadrata nad katetom duljine 6 cm bit će 36 cm kvadratnih. Površina kvadrata nad katetom duljine 8 cm bit će 64 cm kvadratna, a površina kvadrata nad hipotenuzom duljine 10 cm bit će 100 cm kvadratnih. U zadnjem stupcu se od nas traži da zbrojimo površine kvadrata nad katetama, odnosno 36 i 64 cm kvadratna i naravno dobit ćemo 100 cm kvadratnih. U drugom primjeru imamo katete duljine 5 cm i 12 cm te hipotenuzu duljine 13 cm. U tom slučaju površina kvadrata nad katetom duljine 5 cm bit će 25 cm kvadratnih, površina kvadrata nad katetom duljine 12 cm bit će 144 cm kvadratna, a površina kvadrata nad hipotenuzom duljine 13 cm bit će 169 cm kvadratnih. Ponovno, trebamo zbrojiti površine kvadrata nad katetama. Zbroj je 169 cm kvadratnih. Vjerujem da već sada možete pretpostaviti kamo vodi ovaj ovdje primjer i što će nam vrijediti za zadnji primjer, ali idemo se uvjeriti u to i dalje sami. Pa površina kvadrata nad katetom 8 cm bit će 64 cm kvadratna, površina kvadrata nad katetom 15 cm bit će 225 cm kvadratnih, a površina kvadrata nad hipotenuzom duljine 17 cm bit će 289 cm kvadratna. Zbroj površina kvadrata nad katetama bit će u ovom slučaju 289 cm kvadratnih. Što primjećujemo? Primjećujemo da su nam zadnja dva stupca jednaka, odnosno površina kvadrata nad hipotenuzom ispala je jednaka zbroju površina kvadrata nad katetama i u ovim ovdje primjerima. Znači ne samo u egipatskom trokutu, nego i u ova tri odabrana pravokutna trokuta vrijedi ista stvar. Kako bismo općenito mogli objasniti i zapisati ono što smo primijetili ranije? Pa evo, ako odaberemo neki pravokutni trokut, njegove katete označimo sa A i B, a hipotenuzu sa C, onda će u tom slučaju površina kvadrata nad katetom duljine A biti A na kvadrat, površina kvadrata nad katetom duljine B biti B na kvadrat, a površina kvadrata nad hipotenuzom duljine C, C na kvadrat. Ono što smo uočili je da vrijedi da nam je u ovom slučaju konkretnom C na kvadrat isto što i A na kvadrat plus B na kvadrat. Mi ćemo ovu jednakost nazivati Pitagorin poučak i zapisat ćemo si u riječima u bilježnicu. Površina kvadrata nad hipotenuzom pravokutnog trokuta jednaka je zbroju površina kvadrata nad njegovim katetama. Pazite, ovo vrijedi samo za pravokutni trokut. I bitno je istaknuti da se radi o pravokutnom trokutu. Jer ako ne kažete da je riječ o pravokutnom trokutu, onda ne govorimo o Pitagorinom poučku. Ja ću vas zamoliti da si ovo zapišete u bilježnicu. Ono što smo do sada naučili je da nam vrijedi da je 25 cm kvadratnih isto što i 9 cm kvadratnih plus 16 cm kvadratnih, odnosno ako imamo ovaj općeniti zapis, vrijedi nam da je c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. I to je ono što smo se uvjerili da je tako i točno. Ono što mene dalje zanima je kako ćemo, na primjer, izraziti 9 cm na kvadratnih preko postojećih površina. Pa vjerujem da znate da će nam 9 cm kvadratnih biti isto što i 25 cm kvadratnih minus 16 cm na kvadrat, 16 cm kvadratnih. A kako ćemo to zapisati u ovom općenitom slučaju koristeći površine izražene kao a na kvadrat, b na kvadrat, c na kvadrat? Pa vrijedit će nam a na kvadrat je c na kvadrat minus b na kvadrat. A što je sa 16 cm kvadratnih? Kako taj zapis možemo drugačije zapisati? Pa znate i sami da će nam 16 cm kvadratnih biti 25 cm kvadratnih minus 9 cm kvadratnih, odnosno vrijedit će nam b na kvadrat je c na kvadrat minus a na kvadrat. Evo malo i crtice iz povijesti. Naime, sa ovim svojstvom
pravokutnog trokuta koji smo sada uočili. Tim svojstvom su se koristili još i stari Babilonci oko 1800 godina prije Krista, te Kinezi oko 1100 godine prije Krista. Ali ga je prvi dokazao, znači samo svojstvo, je prvi dokazao starogrčki matematičar Pitagora i po njemu je dobio i ime. On je učio matematiku u Egiptu i Babilonu, u Južnoj Italiji osnovao je svoju filozofsku školu i njegovi učenici nazivali su se Pitagorejci i smatrali su da je zapravo broj u središtu svega i da je broj najvažniji. Evo, krenimo konačno i na zadatke. Vaš zadatak je za početak odrediti nepoznatu površinu u ova ovdje dva slučaja. Ja vam samo skrećem pozornost na sljedeće, da moramo razlikovati površinu kvadrata nad katetama i površinu kvadrata nad hipotenuzom. Pa krenimo sa prvim primjerom. U ovom ovdje slučaju vidimo da su nam poznate površine kvadrata nad katetama i da nam je zapravo potrebna površina kvadrata nad hipotenuzom. Kako ćete biti sigurni koju površinu zapravo tražite? Pa sjetite se samo da se nasuprot pravog kuta nalazi hipotenuza. Znači, ovo ovdje je hipotenuza i mi onda tražimo površinu kvadrata nad hipotenuzom. Znamo da Pitagorin poučak kaže površina kvadrata nad hipotenuzom pravokutnog trokuta jednaka je zbroju površina kvadrata nad njegovim katetama. Pa, s obzirom da tražimo površinu kvadrata nad hipotenuzom, njegova površina bit će jednaka 25 cm kvadratnih plus 9 cm kvadratnih, odnosno 34 cm kvadratna. U drugom slučaju imamo za odrediti nepoznatu površinu kvadrata. Ponovno vam skrećem pozornost. Pravi kut, nasuprot pravog kuta je hipotenuza, znači ovo ovdje je površina nad hipotenuzom. Mi znamo površinu nad hipotenuzom, ali sad trebamo površinu kvadrata nad jednom katetom. Pa, sjetite se Pitagorinog poučka koji kaže površina kvadrata nad hipotenuzom pravokutnog trokuta, znači ova ovdje površina, jednaka je zbroju površina kvadrata nad njegovim katetama. Znači, ako zbrojim zelenu i plavu površinu, dobit ću crvenu površinu. U redu, meni je potrebna površina kvadrata nad katetom. Pa kako ću koristeći ove ovdje poznate brojeve, odnosno poznate površine, dobiti ovu ovdje površinu? Pa na jednostavan način oduzet ću pod površine kvadrata nad hipotenuzom, oduzet ću površinu kvadrata nad jednom katetom i dobit ću površinu kvadrata nad drugom katetom. Vaš zadatak je zaustaviti video i samostalno riješiti. Još jednom ponavljam. Pazite kada tražite površinu kvadrata nad hipotenuzom. Znači, ovo je hipotenuza, nalazi se nasuprot pravog kuta. Što ćete raditi sa površinama kateta? I sjetite se što ćete raditi sa površinama hipotenuze i katete kada tražite površinu kvadrata nad jednom od kateta. Samostalno riješite, pokušajte riješiti, a nakon toga slijede rješenja da provjerite jeste li bili uspješni u tome. Idemo provjeriti prvi zadatak. Znamo da je površina kvadrata nad hipotenuzom pravokutnog trokuta jednaka zbroju površina kvadrata nad katetama. Imamo kvadrat nad hipotenuzom, koji nam je, čija površina je nepoznata, pa ćemo njegovu površinu dobiti tako da zbrojimo površine kvadrata nad katetama. I u ovom slučaju rješenje je 13 cm kvadratnih. U drugom slučaju, ono što nam je potrebno je površina kvadrata nad katetom. Znači, nasuprot pravog kuta je hipotenuza. Ovo je površina kvadrata nad hipotenuzom, što znači da ću površinu kvadrata nad katetom dobiti kao rezultat oduzimanja površine kvadrata nad hipotenuzom i površine kvadrata nad drugom katetom. U ovom slučaju 4 cm kvadratna. I u ovom ovdje primjeru situacija je ista. Pronađem pravi kut, nasuprot pravog kuta je hipotenuza, znači poznata mi je površina kvadrata nad hipotenuzom, potrebna mi je površina kvadrata nad katetom. Koju ću dobiti? Tako da od površine kvadrata nad hipotenuzom oduzmem površinu kvadrata nad poznatom katetom.
i u ovom slučaju dobit ćemo 5 trećina centimetara kvadratnih. Novi zadatak glasi, zapiši Pitagorin poučak za sljedeće trokute. Mi nećemo uvijek moći crtati kvadrate nad hipotenuzom i kvadrate nad katetama, jer to stvarno neće imati niti nekog smisla. Jednostavno, samo pogledom na pravokutni trokut, mi bismo trebali znati i nekako si u glavi skicirati te kvadrate i doći do toga u kakvoj su nam vezi površine kvadrata nad hipotenuzom, odnosno površine kvadrata nad katetama. Pa evo za početak imamo i zadatak koji ću vas zamoliti da prepišete u bilježnicu, koji kaže zapiši Pitagorin poučak za sljedeće trokute. Znači skicirajte si pravokutne trokute i napišite si oznake duljina hipotenuza, odnosno kateta. Pa krenut ćemo sa prvim zadatkom. Za početak, ono što si uvijek pronađite je pravi kut. Nasuprot pravog kuta je hipotenuza. Ono što znamo je da je kvadrat nad hipotenuzom, znači površina kvadrata nad hipotenuzom, jednaka zbroju površina kvadrata nad našim katetama. Pokušajte si u glavi odrediti kako biste koristeći ove oznake prikazali površinu kvadrata nad hipotenuzom i površine kvadrata nad ovim ovdje katetama. Ja ću vam pomoći. Y na kvadrat, x na kvadrat i z na kvadrat. Pa sad, u kakvoj su oni vezi? Znamo da nam Pitagorin poučak kaže površina kvadrata nad hipotenuzom jednaka je zbroju površina kvadrata nad katetama kod pravokutnog trokuta, pa će mi vrijediti. Y na kvadrat je x na kvadrat plus z na kvadrat. I to je zapisan Pitagorin poučak. Ono što ću vas ja još zamoliti je da ipak za malu vježbu napišemo i kako ćemo izraziti x na kvadrat, odnosno kako ćemo izraziti z na kvadrat. Pa ono što znate da će nam onda površina kvadrata nad katetom biti jednaka površini kvadrata nad hipotenuzom minus površina kvadrata nad drugom katetom. Vrijedit će nam isto i za drugu katetu. Znači z na kvadrat ćemo dobiti kao y na kvadrat minus x na kvadrat. Sljedeći primjer je ista stvar. Znači, pronađem si pravi kut, nasuprot njega je hipotenuza i znam da će mi površina kvadrata nad hipotenuzom u pravokutnom trokutu biti jednaka zbroju površina kvadrata nad katetama. E sad, ja ovdje imam katetu izraženu kao jedna polovina m, hipotenuzu izraženu kao 2k. Samo se sjetite kvadriranja. Kako ćemo ovo prikazati i kvadrirati? Pa vrijedit će nam sljedeće. Površina ovog ovdje kvadrata nad hipotenuzom biti će 2k pa sve na kvadrat. Nemojte zaboraviti da 2k morate staviti u zagradu. Površina kvadrata nad ovom katetom biti će jedna polovina m na kvadrat. Ponovno stavimo u zagradu. A površina kvadrata na drugom katetom biti će n na kvadrat. Pa što vrijedi? 2k na kvadrat je jedna polovina m na kvadrat plus n na kvadrat. Jedna polovina m na kvadrat je 2k na kvadrat minus n na kvadrat. I naravno, n na kvadrat je 2k na kvadrat minus jedna polovina m pa sve na kvadrat. Vaš zadatak je zaustaviti video i samostalno riješiti ove ovdje primjere. Na isti način kako smo ih rješavali i sada. Ali, nemojte crtati kvadrate nad pravokutnim trokutima. To sad stvarno nije potrebno. Jer vi sad znate pronaći pravi kut. Znate da je nasuprot pravog kuta hipotenuza. Ako je ona duljine m, znate da će kvadrat nad tom hipotenuzom imati površinu m na kvadrat. Znate da su ovo katete i znate što vrijedi za Pitagorin poučak. Pa evo, pokušajte sami. Idemo provjeriti na koji način ste riješili ove zadatke. Pa, kao što sam vam rekla i prije, prva stvar koju trebate napraviti je pronaći pravi kut. Nasuprot pravog kuta nalazi se hipotenuza. Površina kvadrata nad hipotenuzom duljine m bit će m na kvadrat. Površina kvadrata nad katetom duljine a biti će a na kvadrat, a površina kvadrata nad katetom duljine x biti će x na kvadrat. Pa mi vrijedi za Pitagorin poučak. Površina kvadrata
nad hipotenuzom jednaka je zbroju površina kvadrata nad katetama. Isto tako, površinu kvadrata nad recimo katetom x, duljine x, koja je x na kvadrat, dobit ću tako da od površine kvadrata nad hipotenuzom oduzmem površinu kvadrata nad ovom drugom katetom. Odnosno, vrijedit će x na kvadrat je m na kvadrat minus a na kvadrat. Isto vrijedi i za a na kvadrat. A na kvadrat je m na kvadrat minus x na kvadrat. U ovom ovdje slučaju isto. Prvo tražim pravi kut. Nasuprot njega je hipotenuza. Površina kvadrata nad hipotenuzom duljine 5m bit će 5m na kvadrat i bit će jednaka površini kvadrata nad ovom katetom, znači 3z na kvadrat, plus površina kvadrata nad ovom katetom h na kvadrat. Pa će mi vrijediti da je 3z na kvadrat 5m na kvadrat minus h na kvadrat, odnosno h na kvadrat je 5m na kvadrat minus 3z na kvadrat. Istu stvar radim i ovdje. Pravi kut. Nasuprot njega je hipotenuza površine v na kvadrat, koja će biti jednaka površini kvadrata nad katetom duljine 1 polovina x, znači 1 polovina x na kvadrat, plus površini kvadrata nad katetom 2d, znači 2d na kvadrat. I dalje mi vrijede ove jednakosti. I na kraju imamo zadnji primjer u kojem ćemo raditi isto kao što smo radili i do sada. Pronađem si pravi kut, nasuprot njega nalazi se hipotenuza duljine 3 polovine s. Kvadrat, površina kvadrata nad ovom hipotenuzom biti će 3 polovine s na kvadrat, a površina kvadrata nad ovim katetama biti će p na kvadrat, odnosno 2c na kvadrat. Pa će vrijediti 3 polovine s na kvadrat je p na kvadrat plus 2c na kvadrat. Isto tako vrijedi p na kvadrat je 3 polovine s na kvadrat minus 2c na kvadrat, odnosno 2c na kvadrat je 3 polovine s na kvadrat minus p na kvadrat. Evo, ja se nadam da ste sa ovom video lekcijom uspjeli naučiti dovoljno o Pitagorinom poučku da sa zadaćom neće biti nikakvih problema. Lijep pozdrav svima!